Dar od srca ime je humanitarne akcije koju organizira Hrvatski Caritas u suradnji s Kauflandom Hrvatska, a u sklopu svog programa pomoći najsiromašnijim obiteljima. Akcijom se prikupljaju prehrambeni i higijenski proizvodi koje će Caritas putem mreže nadbiskupijskih i župnih Caritasa darovati korisnicima svojih ustanova i programa. Ovo je odlična prilika da se i veći broj i širi broj ljudi uključi. Odaziv ljudi je odličan, znači većina ljudi je spremna pomoći u okviru svojih mogućnosti. Međutim, nemaju informaciju gdje, kako ili misle da će pomoći pa zaborave i tako. Ovo je na mjestu gdje puno ljudi dolazi, gdje oni svaki dan dolaze i vrlo je jednostavno odvojiti dio stvari koje kupiš ili ciljano kupiti neki predmet i donirati. Organizirajući humanitarni pothvat Dar od srca, želi se doprinijeti cjelogodišnjim nastojanjima Caritasove mreže da konkretnom pomoći odgovori na težak egzistencijalni položaj u kojem se nalaze brojni pojedinci i obitelji u Hrvatskoj. Mi svaki mjesec skupljamo sredstva koje doniraju naši župljani i od tih sredstava kupujemo osnovne živežne i higijenske potrepštine za te obitelji. Znači oni svaki tjedan dobivaju te male pakete. To možda nije velika vrijednost, ali naši volonteri svaki mjesec onda obiđu te ljude, porazgovaraju s njima. Znači to je i jedan taj osjećaj da nisu sami, da neko o njima brine, da smo tu za njih. Nazivom Dar od srca i pozivom građanima da izdvoje poneki proizvod i od srca ga daruju onima koji za potrebe svojih obitelji ne mogu kupiti, Caritas želi poručiti da je svaki dan dobar dan i mogućnost da se nekome daruje makar i malen, ali potreban dar. Čineći dobro djelo, građani se mogu osjećati ispunjenije u svom srcu, a to nam potvrđuje i volonterka Mirjana. Osim spoznaje da pomažem drugima, da činim nešto što je dobro za druge, to je jedan lijepi osjećaj i za mene i meni čini dobro jer stvarno čovjek se osjeća bolje u tom danas vremenu gdje svi trče, jure, žure, stati na trenutak i pokloniti vrijeme drugome je lijepo. Važnost pomaganja siromašnima i potrebitima u ova teška vremena i značaj ovakvih hvalevrijednih akcija prepoznali su i kupci. Ja se sjetim toga i znam koliko je djeci potrebno i ne samo djeci nego i ljudima koji nemaju, koji su u nemoći. Kad bi mi svi malo, ne moramo puno, ali kad bi svi pomalo pomogli koliko možemo, puno ljudi nema, ovo ono, pa ne bi mi toliko osjetili to koliko bi mogli osjetiti onaj koji to prima. Građani mogu kupljene proizvode odložiti u prigodnim plakatom Dar od srca označenu košaru uz blagajne pri izlazu iz Kauflandovih trgovina diljem Hrvatske. Caritasovi djelatnici i volonteri do 30. će rujna u trgovinama preuzimati donirane proizvode i usmjeravati ih svojim korisnicima.